Prva turističko-tradicijska manifestacija sirača pod nazivom Dani šljiva uspješno je održana proteklog vikenda. Tom prigodom održano je i nekoliko stručnih predavanja, podijeljene su nagrade i priznanja proizvođačima najboljih voćnih rakija, a sve je upotpunjeno bogatim kulturno-zabavnim programom. Većina uzoraka je bila donesena u zatvorenim bocama koje nisu baš bile dobro označene. Znači u buduće bi trebalo biti to stvarno adekvatno označeno da se vidi o kojoj se kategoriji pića radi. Budući je prvi put ocjenjivano, mi smo i tolerirali to, odnosno svrstavali smo u kategorije kako bi dodijelili stvarno adekvatne diplome ili priznanja. Cilj ove manifestacije između ostalog je potaknuti stanovništvo općine Sirač na podizanje trajnih nasada, prvenstveno nasada šljive. Što se tiče samog ovog dijela, znači možemo biti sa svim zadovoljni i sami ovaj čin, prvi čin Dana šljiva u Siraču je protekao na naše zadovoljstvo. Smatramo da ovaj dio koji smo danas odradili, on je početak i da će svake godine biti u ekspanziji, znači u sve većem obimu, iz razloga toga što smatramo da šljiva mora u gospodarstvenom smislu naći mjesto na našoj općini, a mi na osnovu toga moramo imati jedan brend, jer uz vodu, kamen i drvo moramo imati jedan prehrambeni proizvod, to je šljiva. Veliko zlato dodijeljeno je šljivovici 2005. Mirka Vončina iz Sirača, a zlato dijele Ivan Nervo također iz Sirača i zadruga Bionektar iz Jošavice kod Petrinje. Sirački dani šljiva završit će pučkim prikazom običaja vezanih uz šljivu u organizaciji Matice umirovljenika Sirač 11. listopada.